Ima preko 3 mjeseca što ne kiši. Ovim riječima započinje pripovijest Vladimira Nazora Voda. Što znači velika suša usred ljetne žege na otoku? Odmah na prvim stranicama pripovijesti Vladimir Nazor pokazuje koliko je to zapravo velika nesreća. Žeđaju ljudi, žeđaju životinje i žeđaju biljke. Usahle su mladice i vinove loze i maslina, što znači da na jesen neće biti ni ulja ni vina, a to znači jako težak i tegoban život za seljake. Kaže pripovjedač da i cvrčci više ne pjevaju, budući da se oni napajaju rosom ranojutarnjom koja izostaje u ovakvim prirodnim uvjetima. Ovce i mazge ne daju više mlijeka, a krepala je i koza, što je izazvalo pomutnju veliku u mjestu. Tih je dana moj otac bio veoma zabrinut. Rujan se primicao. Očeva borba s majkom zbog moga školovanja bijaše već dovršena. Stignu iz grada i pismo od tetke koja odgovori da će me rado primiti na stan i hranu. Pa majka poče odmah da mi šije novo rublje. Otac me često zvao k sebi. Čitao mi i prevodio najmilije mu stihove iz Vergilija. Ali što je suša postajala ljuča, to je on bivao sve šutljiviji. Poče iznova izbjegavati svaku riječ o mome školovanju. Što si se čovječe zabrinuo? Iako žega odnese koju kacu masti, bit će vino jače, bolje i skuplje, reče mu jedna majka. Ti ne znaš što se kuha gore u selu. Pa što? Seljani se sada mole, zavjeti, procesija. Tko se obraća Bogu, ne misli na zlo. E, tako je bilo još jednom kad sam bio dječak. Suša kao i ove godine. S početka sve strpljivo i mirno, a zatim strahota. Da, strahota. Iako je selo onda bilo manje, ljudi bolji no sada. I sve je planulo u 2 dana poslije velike procesije u kojoj su išli bosi i gologlavi sa svijećom u ruci, udarajući se u prsa i pjevajući pokorničke pjesme. Bijaše ih spopalo neko sveto pijanstvo, pravili teške zavjete, ispovijedali javno svoje grijehe, praštali i pitali, posipali glavu prašinom. Eto vidiš, da, na sjutradan, kada crknu u selu nekoliko mazgi, 2 žene prvo pobjesniše, a doskora je gomila. Netko reče da najbogatiji kriju vodu u kući, i da bunari nisu baš prazni. I selo se dignu. Svjetina silom prodre u stanove, pretraži sve cisterne, nahrupi u konobe. Rekoše da je u bačvama više vode no vina. I onda započe navala i otimanje. Gasili su žeđu svoju i svojih životinja vinom i octom. Pijanstvo od sunca pridružilo se pijanstvo od vina. Srtahu jedni na druge, braneći svoje i otimajući tuđe. Harali su i u ovoj luci. Nikad takva divljaštva i zloče. Htjelo se zatim mnogo dok se selo umirilo i oporavilo.
ti ne znaš za bijes suše. I upravo ovaj bijes suše je jedna od glavnih tema koje se pojavljuje u pripovijesti, a govori o snažnom psihološkom pritisku koji ovakvi ekstremni prirodni uvjeti izazivaju u čovjeka. Čovjek se diže na čovjeka. Vladimir Nazor uspješno prikazuje sraz između čovjeka i prirode, pritom nudeći karakterizaciju s jedne strane kolektiva, seljaka koji žive na otoku, i druge strane individualnih likova. Prije svega je tu glavni pripovjedač, dječak, koji živi u obitelji sa sestrama, ocem i majkom. Skladna je to obitelj, vrijednih ljudi. Otac ima ambiciju za dječaka da ga pošalje na jesen na školovanje u Split. Da bi to bilo moguće, mora uroditi vinograd. Mora prestati suša. Jer prodati vino znači sakupiti dovoljno novaca da se dječaka pošalje u škole. I zapravo je vrlo dirljivo gledati tu napetost između egzistencijalnih pritisaka koje donosi jedan skroman, težački život na otoku i želje oca da svome sinu otvori mogućnosti u svijetu. O njemu čita Vergilija, o njemu najavljuje jedan svijet mašte, pokazuje mu da izvan njihovog otoka postoji široki svijet u kojem se dječak mora ostvariti. I zapravo je taj odnos između oca i sina jedna od okosnica priče. U trenutku kada se događa bijes suše, jer ono što je otac najavio u svojim strahovima, govoreći o svom djetinjstvu, kada su ljudi podlegli niskim strastima u vrijeme suše, opet se događa. Napad seljaka na konsiljerovu kuću, njegov čuvar njegove kuće i vinograda koji podiže pušku na žene koje žele doći do vode pod svaku cijenu, prijeti nesrećom, prijeti tragedijom. U tim uvjetima pojavljuje se otac dječaka koji smiruje strasti, koji kaže ljudima da će spasenje doći, da moraju biti strpljivi. I doista razum pobjeđuje i cijelo vrijeme se zapravo čeka brod koji dolazi iz Pule, koji šalje mornarica, koje vlasti šalju kako bi donijeli vodu na otok. Jer na otoku nema vodovoda, kako danas poznajemo, bunari su presahli i voda se mora dopremiti. Hvala Bogu! Klicale su žene, jagmeći se i sada za mjesto na kojemu bi mogle prije doći do svoga dijela vode. Dolazi brod. Nešto što će spasiti selo, nešto što će spasiti otok. Međutim, upravo u tom trenutku, kada brod stiže, kada se ljudi gomilaju i gurkaju na obali, kada svatko želi doći do svoje kapljice, pokazuje se onaj slom kolektiviteta, onaj pad čovjeka kao individualca, ali kao čovjeka koji je dio zajednice u trenutku kada cijevi trebaju dovesti vodu do bunara. Je, voda, ma baš voda! Ali na cijevima su mnoge rupice iz kojih brizgaju na sve strane tanki trakovi. Neki štrcaju uvis, prave luk, vraćaju se dolje, prosipljući se u kapljice. Drugi udaraju odmah u zemlju, pište kao zmije, kopaju prugljice, ruju kanaliće, prave sitne lokve u rupicama. Kao da bi voda htjela napolje i da one cijevi psikom progovaraju. Čeljad je kletnula, prionula ustima od cijevi, pa im tanki mlazovi udaraju u nepce.
razlijevaju im se na jezik. Ali žena i djece mnogo, a platno se sve više kvasi i rupice suzuju. Sva voda teče sada prema bunaru. Kao da se žeđa prenula istom sada u svim grlima. Ono nekoliko kapi vode pada u ponor koji zjapi i htio bi progutati čitavo jedno more. Istom sada zabljesnu nešto oporo i odvažno u svim očima. Ipak se ne bi bilo ništa dogodilo da Košće nešto ne uradi. On izvadi iz džepa nožić, provrta u platnu rupu. Deblji mlaz šikne uvis. A nesrićo, ti samo na se misliš, navale nanj žene, makni se! A on je sisao cijev, gutao pohlepno, ne mareći ni za što. Puštao je da ga guraju nogama, potežu i biju šakama. Stenjao je, a da nisi znao da li od boli ili od lagode što napokon pije. Zaviđali mu svaki gutljaj, cikali od mržnje. Neka žena ote Košći iz ruke nožić i učini kao i on. Britvicama, iglama za pletenje i vretenima bušile su žene rupe u cijevima. Voda je sada brizgala na sve strane, gubeći se najviše u zemlji. Nasta borba o one mlazove, iako ih je sve više bivalo, jer su neki tukli čak i kamenjem o platno, samo da ga odmah otvore. Snaga u cijevima omlitavi. Voda nije više brizgala iz ovih rupa, no je tromo ključala i prolijevala se na tlo tekućini sput. Doskora su cijevi opet ležale nalik na dvije mrtve zmijurine, samo što su sada bile crnje i sve istučene. Sva voda što je tekla iz lađe gubila se na donjim krajevima. I tako se dogodilo da voda umjesto u bunar, gdje bi bila pohranjena za cijelo selo, isteče u usta pohlepnih ljudi. Svatko se borio za svoju kapljicu i na kraju su svi ostali žedni. Ovdje Vladimir Nazor na jedan jako slikovit način opisuje situaciju u kojoj ljudi ne prepoznaju da je zajednički interes ono što će njima kao individualcima omogućiti opstanak. Na vrlo slikovit način pokazuje kako podlijeganje sebičnosti i udovoljavanju trenutne potrebe individualca ugrožavaju svoj život kao osobe, ali i kao kolektiva. Mali trenutak sebičnosti koji znači katastrofu za svakoga od njih pojedinačno i za svakoga od njih zajedno. No priroda je velikodušna, velikodušnija od ljudi. I nakon žege te će se noći spustiti kiša, oluja, voda s neba koja će natopiti zemlju. Međutim, priroda je isto tako nepredvidiva. Sa blagodati, sa blagoslovom, dolazi i prokletstvo. S kišom, s vodom, dolazi i tuča. A tuča znači smrt za mladice vinove loze. Tuča znači da neće biti vina na jesen. Tuča znači da neće biti vina za prodaju, da neće biti novaca za školarinu, za našega dječaka pripovjedača, za našega Vladu. Otac je slomljen. Vlado ga tješi. Ipak, usprkos svim teškoćama, otac pronalazi snagu, u njemu se budi vjera da će usprkos svemu sina uspjeti poslati u Split na školovanje. A to znači budućnost za njegovo dijete, a to znači budućnost za cijelu obitelj. Ljubav je ta koja pobjeđuje. Ljubav roditelja prema djetetu, koja znači žrtvu. Da bi Vlado mogao otići na školovanje, da bi se mogao razviti u svom intelektualnom potencijalu, otac će se žrtvovati, cijela obitelj
će se potruditi na sve moguće načine da mu to omogući. Da se otvore novi horizonti, nove perspektive za jedan mladi život. Za život dječaka koji će svoj otok sa svim njegovim manama i vrlinama zauvijek nositi u sebi. Taj dječak Vlado će jednoga dana postati poznati pisac i ostaviti trag o svom otoku u našim srcima.